Uvaženi trećaci, Esselamu i dobrodošli na još jedan nastavni sat bosanskog jezika i knježevnosti. A započet ćemo ga citatom Šarla Bodlera. Ljepoto. Dođi iz pakla ili raja. Sve jedno. Moderna u evropskoj, odnosno svjetskoj književnosti. Moderna je književni pravac i odnosi se na sve tendencije novog i modernog u književnosti i umjetnosti s kraja 80. i početka 90. godina 19. stoljeća do Prvog svjetskog rata. Moderna je opći naziv za više struja, pravaca ili škola u umjetnosti koje su se pojavljivale i smjenjivale u periodu od nekoliko decenija drugi naziv za modernizam ili modernu je dekadenca odnosno dekadencija to je zapravo jedna nova struja u europskoj umjetnosti struja umora razočaranja i gađenja nad postojećim često i gubljenja vjere u budućnost u jednom momentu gistav flober će napisati život je grozan i može se podnijeti jedino ako se izbjegava Dekadenti su bili inteligentni, ali bezvoljni i vrlo osjetljivi ljudi koji ne slikaju društvenu stvarnost u kojoj žive. Nemoćni da se bore i da mijenjaju svijet osjećali su permanentan strah od svega, a posebno od budućnosti i neizvjesnosti. Ispunjeni crnim slutnjama bili su obuzeti motivima propadanja, umiranja i stradanja. Sve vidjeti, sve osjećati i znati i opet od svega oko sebe bježati u svoju samoću, tonuti i gubiti se u čeznjama za čistom ljepotom jeste osnovna karakteristika dekadentnog svijeta koji će Europi donijeti novu umjetnost, slobodnu i mnogoliku, zatvorenu u svoju formu i zagonetna značenja. Naporedo sa dekadensom u Francuskoj se javlja i parnasovska struja moderne, koja odbacuje svaku utilitarnost poezije i insistira na esteticizmu. Ubrzo nakon toga javlja se širi modernistički pokret koji se imenuje kao simbolizam i koji će u periodu što slijedi dati osnovni ton evropskoj književnosti. Modernu su uslovili nezadovoljstvo stvarnošću, klasna podjela društva, siromaštvo, učmalost malograđanskog duha koji tone u vlastiti egoizam. Nezadovoljstvo realističkom književnošću, koja je postala jednolična i dosadna, suhoparna i lišena ljepote i umjetničkih iznenađenja. Pojava idealističkih i metafizičkih filozofskih učenja. Odlike moderne, Kult subjekta u dijelu dominira vlastito ja, nezadovoljstvo životom, razočaranje i pesimizam, vježanje od života i zatvaranje u sebe. Najizrazitiji pravci u književnosti moderne su parnasizam, simbolizam, impresionizam, kubizam, ekspresionizam i futurizam. Parnasizam Parnas je planina u Grčkoj, na kojoj su živjele muze koje su štitile pojedine nauke i umjetnost. Pretječa ovog pokreta je francuski pjesnik i pripovjedač Théophile Gautier i zalaže se za besprijekornu formu i precizno izveden sklad u pjesništvu. Pojavit će se grupa pjesnika koji će se okupljati oko poetskog zbornika savremeni Parnas, Stefan Mallarmé, Charles Baudelaire i Paul Verlaine. Parnasovci polaze od teze umjetnost radi umjetnosti, larpulartizam, ističu suzdržanost i neophodnost obuzdavanja emocija, te su glavna obilježja njihove poezije hladnoća, bezosjećajnost i objektivnost izraza. Insistiraju na detaljima. Simbolizam Simbolizam potiče od grčke riječi simbol, što znači znak, odnosno znamenje. Simbol je nešto što je dato u spoljnom svijetu, što se čulno doživljava, prirodni simbol, ali i nešto abstraktno, nadčulno, na primjer, Krug je simbol za vječnost. Bijela boja simbolizuje čednost. Simboli prema tome na nešto upućuju ili asociraju. A sada razmislite, da li je duhovni život čovjeka vezan za simbole i može li se iskazati simbolima? Glavni predstavnici su francuski pjesnici Arthur Rimbaud Paul Verlaine, Stefan Mallarmé, a u Americi je najveći pjesnik simbolista bio Edgar Allan Poe. Simbolisti teže čistoj poeziji, dovode sebe u sukob sa okolinom i cjelokupnim ranijim pjesništvom, pjevaju o samoći, bolesti duše i smrti. Ideal pjevanja postaje nejasnoća, maglovitost i zagonetnost. Impresionizam. Impresionizam se kao pravac najprije javlja u Francuskoj i to u slikarstvu. Naziv potiče od latinske riječi impresio, što znači utisak, odnosno dojam. Pokušajte da pronađete odakle potiče naziv impresionizam i koji poznati slikar je na izložbi svojih slika upotrijebio naziv slike impresija. Impresionizam je nastao kao reakcija na realističko slikarstvo koje teži objektivnom i što vjernijem dočaravanju predmeta iz prirode. Sami pisci se nisu izjašnjavali o estetskim shvatanjima da bi kasnije, Anton Pavlović Čehov sa još jednom grupom pisaca prihvatio impresionizam kao metod slikanja stvarnosti. Oni lišavaju jezik simbola i apstrakcija a insistiraju na čulnim kvalitetima. Ljepota dijela je u uhvaćenom utisku, u harmoničnom rasporedu slika i čulnih senzacija. Za impresioniste su karakteristične manje književne forme poput lirske pjesme, kraće pripovjetke, crtice i drame od jednog čina. Najčešći su im motivi prirode sa bogatstvom boja, zvukova i mirisa, dok akcenat stavljaju na utiske i emotivna stanja. Nemam želju ni da prikažem, ni da zapanjim, ni da zabavim, ni da uvjedim, je citat poznatog simboliste Šarla Bodlera. Pokušajte da navedete nekoliko karakteristika moderne. U čemu su sličnosti, a u čemu razlike između simbolizma i impresionizma? Toliko za ovaj čas. Hvala što pratite naše sadržaje. Ovaj nastavni sat za vas pripremila profesorica Azemina Hadžić Dacić.